Ja sam Eva Trstenjak i studentica sam prve godine diplomskog studija anglistike prevoditeljskog smjera i informatike nastavničkog smjera na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. Ove godine sudjelovala sam u projektu društveno korisnog učenja za ruralni razvoj u sklopu europskog projekta Rural 3.0. Za taj projekt čula sam od profesorice s mojeg odsjeka informacijskih znanosti, profesorice Nives Mikelić-Preradović. Potom sam se prijavila za sudjelovanje, te sam saznala da će se društveno korisno učenje odvijati u Korčuli i u Orebiću. Podijelili smo se u timove, bilo nas je 10 studenata, te smo počeli raditi na našim radionicama koje ćemo kasnije održati u Korčuli i u Orebiću. Moje radionice bile su usmjerene prema razvoju interesa za STEM područje te za robotiku u učenicima osnovnih škola, a radionica koju smo mi pripremili je bila Mikrobit. Moje ime je Hana Josić i studentica sam prve godine diplomskog studija pedagogije i informatike Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, te sam zajedno sa svojih 9 kolegica i kolega studenata informatike sudjelovala u organizaciji i provedbi društveno korisnog učenja u okviru europskog projekta Rural 3.0, gdje smo u suradnji sa lokalnom akcijskom grupom iz Korčule organizirali niz radionica. Radionice robotike podrazumijevale su izradu programa u radu sa Mikrobitom i Embotom. Osobno sam sudjelovala u organizaciji, to u planiranju te realizaciji radionice rada s Embotom, gdje su učenici pisali programe kojima su zapravo odlučivali, kontrolirali sam rad robota. Učenici su kroz te radionice imali mogućnosti poticati, odnosno razvijati svoje logičko razmišljanje i problemsko zaključivanje, a osim toga imali su priliku iskusiti kako je to sudjelovati u procesu učenja i poučavanja van škole i razvijati nekakve svoje dodatne interese. Ja se zovem Branimir Cebalo. Imam 13 godina i idem u školu Petra Kanaverića u Korčuli. Sad sam bio u radionici Embota, stvarno mi se svidjelo, puno sam učio kodiranje, bilo je zabavan, volio bi ovo ponoviti. U prvotno vrijeme održavanja projekta našli smo se usred globalne pandemije koronavirusa, te smo projekt morali i odgoditi. Bojali smo se da ga nećemo moći realizirati, no eto, ipak smo uspjeli realizirati ga u 7. mjesecu. Uz naravno sve najveće mjere predostrožnosti, dakle svi smo trebali nositi maske kako bismo i mi i učenici bili što više zaštićeni. Još neki problemi na koji smo naišli bili su direktno vezani uz neku novu i ruralnu sredinu. Dakle, u tome da nismo bili sigurni hoće li biti dostatne opreme, hoće li doći neki dovoljan broj polaznika, koliko će učenici znati, koja će biti njihova razina znanja. No, na kraju krajeva smatram da je sve ispalo fantastično, zato što smo učenicima na kraju naših radionica podijelili evaluacijske upitnike, te su nam svi dali ili vrlo dobre ili odlične ocjene. Ja sam David Tolj, završio sam 6. razred, idem u osnovnu školu Orebić. Na Mikrobitu smo radili bocu istine, kompas i slično, kamen, škare, papir i tako. A na Embotu smo radili izbjegavanje prepreka, sa senzorima smo, da ide samo po crnoj crti i tako. Sviđa mi se ovo, nadam se da će biti još puno puta i tako. Sve je ostalo bilo odlično, profesorica nam je dala vrlo jasne upute, mi smo međusobno imali odličnu komunikaciju te raspodjelu poslova. Imali smo dosta dobru komunikaciju i sa projektnim partnerima, te je udruga IRIM bila vrlo ljubazna da nam i posudi opremu koja nam je bila potrebna, dakle to su bili u slučaju moje radionice Mikrobiti. Ja sam Marin, imam 14 godina i sad sam završio 8. razred.
Svidjela mi se jako ova radionica i bilo je jako zanimljivo. Svidjelo mi se i volio bi da ima više ovakvih stvari, da u školi isto bude više ovakvih zadataka i programiranja. Ono što sam naučila tijekom ovog cijelog projekta je kako u stvari funkcionira jedan takav projekt te kako ga organizirati od početka do kraja. Naučila sam kako se nositi s problemima te ne odustati kada se naiđe na neke prepreke. Naučila sam i kako surađivati s kolegama te sam i mnogo od njih naučila i u našem području i izvan toga. Svakako bih preporučila ovakvu vrstu učenja, dakle društveno korisnog učenja i drugim studentima, zbog toga što sam imala priliku okušati svoja teorijska znanja u praksi, te sam imala priliku naći se u jednoj posve novoj sredini i vidjeti se kako bi se snašla tamo, te budući da sam se snašla po mojem mišljenju sasvim u redu, to mi je dalo nekakvo samopouzdanje da se i dalje nastavim baviti istim poslom. Sve u svemu, ovo je za mene bilo 10 od 10 iskustvo.